Dragi prijatelji, dolazeći iz Splita prema Kninu jutros, doživio sam da je policija zaustavila 4 auto i kombi i privode dečke, ljude koji su oslobađali Knin, privode ih zbog majica HOS-a jer nisu htjeli skinuti majicu HOS. Nažalost, vidio sam sad tu u Kninu da ne dozvoljavaju nikome da dođu u majici, osim one koje je Ministarstvo branitelja ili Tomo Medved napravio da svi moraju biti isto obučeni. To je nedopustivo. Nažalost, doživjeli smo to da potvrdu tko smije doći u Knin izdaje čovjek koji je 1991. tražio potvrdu da je nesposoban braniti svoju domovinu, a to je Andrej Plenković. Gore od ove kiše i nepogode koja je zadesila Hrvatsku je ova njihova koalicija HDZ-a i SDSS-a. Slomiti nas nisu mogli najjači na svijetu, jer smo krvlju branili Hrvatsku nam svetu. Svi četnici što su htjeli dio lijepe naše, pamtit će vječno crnokošuljaše. Pamtit će vječno crnokošuljaše. Uvijek mi smo spremni za dom i za Boga, 9. je bojna HOS-a, otrov za zlotvora. Mi smo za dom spremni da nas život dati, jer svetinje naše Bog su i Hrvati. Uvijek mi smo spremni za dom i za Boga, 9. je bojna HOS-a, otrov za zlotvora.